Dobar dan, pozdravljam svima i zahvaljujem vam što ste pratili ovo naše događanje. Dakle, ovo je dodjela nagrade za poslodavca godine za osobe s invaliditetom koju tradicionalno dodjeljujemo u suradnji s našim partnerima i pod koordinacijom našeg ministarstva kako bi pokazali da se osobe s invaliditetom mogu uključiti na tržište rada, da mogu sudjelovati na tržištu rada i da mogu biti vrijedni zaposlenici i uz potporu samih poslodavaca koji zapošljavaju osobe s invaliditetom, a i uz potporu koje osigurava Vlada Republike Hrvatske putem svojih institucija.